Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što danas donosimo. 44 pomoćnika u nastavi u školama Virovitičko-podravske županije. Od ove godine projekt se provodi u četverogodišnjem razdoblju. I u virovitičkim školama s radom počinje 27 pomoćnika. Za njihove plaće kroz projekt Korak u život i jednakih mogućnosti faza 3 osigurano 6 milijuna kuna. Drugi popišanac Trail i ove godine u Slatini okupio zaljubljenike u prirodu i trčanje. Po prvi put održana i Canicross utrka u kojoj se uz trkače natječu i njihovi psi. Virovitičko-podravske županije potpisala je ugovore s 44 osobe koje će u sljedeće 4 godine obavljati poslove pomoćnika u nastavi u školama kojima je županija osnivač. Riječ je o projektu IN-IN integracija i inkluzija za koje je osigurano bespovratnih 7 milijuna 566 tisuća kuna. Ostatak do punog iznosa od gotovo 8 milijuna kuna osigurava Virovitičko-podravska županija. Ukupno 44 osobe s područja Virovitičko-podravske županije uskoro će postati pomoćnici u nastavi. Na taj način učenici s poteškoćama u razvoju dobit će prijeko potrebnu pomoć u savladavanju nastavnog gradiva, a Mihajla, Matija i Melita priliku za zapošljavanje. Nadam se da ću moći se tu nekako pronaći, budući da je riječ o djetama s teškoćama u razvoju. Međutim, to će mu biti jedan značajan pomak za to dijete, znači u socijalizaciji, u nekakvom lakšem pristupu učenju, koristeći razne metode i tehnike učenja, pa tim i olakšati dakle, nastavu i svim drugim učenicima. Nema veće sreće i zadovoljstva kad to dijete na kraju dana zagrli i vidiš da si odradio sve što se treba odraditi s njim. Svakako da je to sigurnost i za nas i za djeteta. Ima tu još nekih, recimo, malih nedostataka koje bi se mogle usavršiti, ali svakako 4 godine velika sigurnost i za nas, a ponajprije za dijete kojima je preko potrebna potreba. Osim što će pomoći učenicima s teškoćama u razvoju, projektom IN-IN, integracija i inkluzija, pomoćnici će dobiti siguran posao naredne 4 godine. Bit će nam lakše što se tiče raspoređivanja kućnog budžeta, znači školovanja djece, i to mislim da je jako veliki napredak i bilo bi nam jako drago kada bi se kasnije još to produživalo ili eventualno omogućio jedan stalan posao. Smatram da je dobro što ide na 4 godine, jer djeca se vežu i bolji odnos možeš postaviti sa djetetom. Nastavak je to 2-godišnjeg projekta koji je započeo još 2015. godine, kada je zaposleno 79, a 2016. godine 49 pomoćnika u nastavi. Cilj projekta je povećanje socijalne uključenosti i integracije učenika s teškoćama u razvoju. To je dobro budući da i sama djeca koja imaju poteškoće, koje asistente trebaju, svake godine ne mijenjaju asistente, nego je ovo po prvi puta ugovor sklapan sa 44 asistenta na 4 godine, dakle 44 novozaposlene osobe koje će naći svoje zaposlenje kroz ovaj projekt. Kroz naredni period, projekt koji je započeo 11. kolovoza 2017. godine i traje do srpnja mjeseca 2021. godine, učenicima će na ovaj način biti olakšan pristup u redovnom savladavanju programa, ali možda ono što je potrebnije reći, da ovo nisu dostatna sredstva za sve naše pomoćnike, odnosno sve naše učenike koje imamo. Projekt će se provoditi u svim hrvatskim županijama. Ukupno je vrijedan oko 8 milijuna kuna, a Europska unija osigurala je 85% sredstava. U njemu će sudjelovati 17 škola diljem Virovitičko-podravske županije, no 44 pomoćnika u nastavi nisu dovoljna za sve potrebe učenika. Nažalost, vrijeme je pokazalo nakon potpisivanja ugovora da ipak nije dostatan, da postoje još učenici kojima bi bilo potrebni, kojima bi bili potrebni asistenti u nastavi. Mi smo poslali jedan dopis prema ministarstvu i očekujemo njihovo očitovanje. Ako ne bude pozitivno, postoji mogućnosti da sama županija financira, znači, asistente za još nekoliko djece kojima su asistenti potrebni. Tako će kroz ovaj projekt učenici s poteškoćama u razvoju dobiti priliku da se jednako kao i drugi učenici integriraju u društvo. Neposrednim radom pomoćnika s učenicima s teškoćama u razvoju omogućit će se postizanje boljih obrazovnih rezultata, a stjecanjem vještina i stručnih kompetencija pomoćnika osigurat će se i njihovo bolje pozicioniranje na tržištu rada.
I grad Virovitica potpisao je ugovore s 27 pomoćnika u nastavi koji će već sutra sjesti u školske klupe s djecom. Pomoćnici će raditi s 36 učenika u osnovnim školama Vladimira Nazora, Ivane Brlić-Mažuranić te u Centru za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju. Podsjetimo, grad Virovitice u suradnji s Razvojnom agencijom VTA kroz projekt za osiguravanje pomoćnika u nastavi za djecu s teškoćama u razvoju Korak u život jednakih mogućnosti faza 3 za sljedeće 4 godine iz Europskog socijalnog fonda osigurao bespovratnih 5,5 milijuna kuna, dok je ukupna vrijednost projekta 6 milijuna. Projekt je stvarno hvale vrijedan, prije svega zbog same djece. Drugo, što velika većina nas želi raditi u školi, ima edukaciju, odnosno ima struku, kao ja recimo odgajatelj sam, a ne radim tu struku. Znači, ovo mi je baš prilika da donekle budem u saradnji sa svojom strukom. Jel da? Drugo, što se sad povisilo na 4 godine, to je veliki korak naprijed i velika motivacija kako za pomoćnike, tako i za učenike. Osim što smo pomogli onima kojima je pomoć najpotrebnija, pomogli smo i samim asistentima jer na ovaj način smo ih zadržali u Hrvatskoj. Ono što sam ovdje najavio i grad Virovitica i gradska razvojna agencija će i dalje upravo na tim projektima gdje se animira veliki broj mladih ljudi raditi, kako bismo i na taj način pomogli da se spriječi iseljavanje iz Hrvatske. To je odlično, nas je puno nezaposlenih, ali hvala Bogu dali su nam mogućnost da možemo pokazati što znamo i pomoći toj djeci. Proteklog vikenda Slatina je bila mjesto okupljanja zaljubljenika u trčanje i prirodu. U okviru proslave Dana grada, Udruga mladih Krik, Klub urbane kulture Kuk, HGSS Stanica Orahovica i Braniteljska zadruga Gladijator organizirali su drugu po redu trail utrku Popišanac. Ove godine Popišanac je okupio nešto više od 200 sudionika na 3 dužinske kategorije. Kako je bilo i koje novitete su organizatori uveli u ovogodišnjem izdanju, pogledajte u prilogu. Popišanac. Sasvim obično brdo iznad Slatine krivac je za prvi Bike Fun Run and Outdoor Festival. Slatinska udruga za održivi razvoj i rekreaciju Motiv odlučila je produžiti ljeto prvim rekreacijskim festivalom, jedan od događaja s ciljem promoviranjem sporta, rekreacije i važnosti boravka u prirodi je i po drugi put održan Popišanac Trail. Među zaljubljenicima u trčanje i staze koje vode brdskim i šumskim putevima bili su i Damir, Lidija i Luka. 3, 2, 1, start! Ovdje sam prvi put, znači na ovoj utrci, trčim Popišanac mali, to je 12,5 km. I evo, lijepo je vrijeme, nadam se će biti lijepa trka i da će biti uspješno. Prvi put sam ovdje i inače sam tek početnik u trčanju, tako da sam onak dosta uzbuđena, organizacija super. Sve super organizirano, vidjet ćemo kako će utrka proći. Bio sam i prošle godine, evo, saznao sam za utrku preko javnih mreža i poznam osobno organizatoricu i drago mi je što sam na ovoj utrci. Velike i mali Popišanac dužinske su kategorije od 24 i 12 km koje prolaze najljepšim dijelovima Slatine. Prolazi nekakvim dijelovima gdje ni ovi domaći tu Slatinčani vjerojatno nikada nisu prošli. Znači, probili smo neke puteve da bismo otvorili vidike prema ravnici, a proći će kraj našeg Slatinskog jezera, znači vidjet će skijašku stazu, sve ono što konzumiramo ono po zimi, sada će oni vidjeti preko ljeta. Znači, imaju puno single trailova, nešto malo makadama i asfaltima zapravo samo na ovom početku i na kraju staze što zapravo ovim trail trkačima odgovara. Na utrku se prijavilo nešto više od 200 trkača, svaki sa svojim ciljem. Pa šta je za, mislim da prvi ili drugi mogu biti ono, manje ne. Sudjelovanje mi je bitno, sve drugo je sporedno. Nadam se najboljem pobjedi. Među trkačima kojima je cilj bilo sudjelovanje, zabava, ali i dobar rezultat, bio je i Damir Filipović, virovitički trkač koji je svoju dionicu od 12 km posvetio preminulom dječaku Jakovu. Ja sam se, znači, sa kolegicom napravio dres koji nosim, znači, Jakovu čast. Jakov je napisanu pjesmu i uglazbio, znači, zove se Jaka kao Jakov, sa stihovima do cilja ja preletim. I stihovi također koji su mu ostali u glavi su, znači, u ovoj borbi samo jedan slavi, drago mi je Golijat, ja sam David. I to me motiviralo, inspiriralo da se nabavim ovaj dres i da trčim njemu čast. Ove godine organizatori su ponudili i nešto novo. Kani Cross, 23 natjecatelja sudjelovalo je u trećoj dužinskoj disciplini od 7 km. Jedinstvena je to utrka u kojoj istodobno sudjeluju čovjek i pas.
cilj je da, znači, taj pas ne samo da trči uz gazdu, nego da ga i pomaže u trčanju, da ga vuče. Znači, od toga je nastala ta kani cross utrka. U svijetu je to sad već sve popularnije jer ljudi puno trče sa psima, kod nas je ona u počecima. Osim promocije sporta i zdravog načina života, cilj ovih utrka je turistička, gospodarska i kulturna promocija grada Slatine. Sudeći prema dobroj atmosferi koja je obilježila sve utrke, organizatori su i ove godine cilj postigli. S trkačima na Popišancu dotrčali smo i do kraja regionalnog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, doviđenja.